gledajte uvijek pomagati. Pomagati jedan drugome u vas. Ja sam vi na klupu koji ste tu stojite. Navijati da svaki koš, bez obzira bija ili ne bija, gled podrasta, svaki građanin, moramo disati kao jedno. Jasno, ekipa koja igra je ekipa koja je na klupu. Se razumijem? Da. Dobar, ajmo sad izaći, ja vam jedan. Ostat! Da je sjećamo dobro.
Bravo!
odlično.
I ovo ti je ovo dao sad na pojna šansu. Malo klupa. Thank you.
tvoj komentar izjava. Ste možda podijelili. Sretni i zadovoljni, Karlo. Kako je bilo boriti se protiv Jesija? Super, igrali smo muški, to nas je nagradili. Špiro, natjecanje u slobodnim bacanjima, bio si dobar. Da nisam skočio, pogodio bi i zadovoljan sa nama je obrana, u obrani je spas. Roko. Evo i Duje, možeš reći Duje, kako se ti vidio ovo gostovanje u Antoni? Zadovoljan s ovom igrom. Igrao ću remontanju. Da. Roda. Najbolji. Ovo je natjecanje odlično, ali mi smo najbolji. Pa kao u Hrvatskoj smo najbolji. Najbolji. Sve djevojke u Hrvatskoj. Najbolji smo. Najbolji smo ne samo u Hrvatskoj, nego u Švicu. Ja sam od ovog turnira očekivao treće mjesto, ali evo, iznenađen sam. Najbolji. S nama je tu i trenerski stožer, ova gospođa je samo ona tu tek tako. Čestitke. Klement, ti si sudjelo u pripremi igrača, fizičkoj spremi. Ne znam što da kažem, ushićen sam, ali ipak zasluga je ovog dvojca ovdje. A meni je samo gusto. Tu je s nama i Kula, nije nikoga opalio od dvorani. Kakve su, kakvi se osjećaj? Hvala lijepo, ovo je ludilo. Za kraj, trener pobjednik koji će dobiti 15 dana godišnjeg. Bilo bi lijepo, Marko, evo, priko videa ti se javljam da se godišnji mi bija u redu, ja, bar 15 dana, minimum. Ocjena turnira? 6. Hvala lijepo.
Zadnju se trpaš.
Bravo! Mistakes.